Da je narod željen druženja i kulturnih dešavanja, potvrdio je odličan odziv mještana Ljeskara i Kalajeva, večeri kulturnog stvaralaštva. U programu su između ostalih učestvovali učenici osnovne škole Mladan Stojanović Ljubija, područno odjeljenje Ljeskare, folklorni ansambl Kuda Kozara iz Prijedora i ženska vokalna grupa Skuda dr. Mladan Stojanović Prijedor. Sofija Pačaric, članica Kuda Kozara iz Prijedora, iskoristila je priliku da najavi godišnji koncert povodom 45 godina ovog društva. Večeras ćemo odigrati vesele šapske igre i igre iz Gornje Pčinje, a to će ujedno biti nama priprema i vježba za naš godišnji koncert i pozivam sve građane da dođu 16. novembra u sportsku dvoranu Mladost u Prijedoru u 19 časova, ja se izvinjavam, na naš godišnji koncert obilježavamo 45 godina našeg društva. Učenici područne škole u Ljeskarama, koju pohađa 12 osnovaca, izveli su kolažni program u kojem je bilo i pjesme i glume. Učiteljica Radojka Grković istakla je da ona i kolegica Daliborka Janković sa zadovoljstvom rade sa učenicima u nastavnim i van nastavnim aktivnostima. Naši učenici večeras nastupaju, učenici su uključeni u dramsku, recitatorsku, folklornu sekciju, redovno pohađaju nastavu. Srpsko kulturno-umjetničko društvo dr. Mladan Stojanović predstavilo se ženskom vokalnom grupom, a već 9 godina članica ovog društva je Teodora Teodorović. Ovdje smo večeras došli prvenstveno radi druženja i kako bismo podržali ovakve manifestacije koje se dešavaju ovdje da bi se skupilo što više ljudi i kako bi podržali naš rad i vidjeli šta smo mi to spremili. Na ovom području ima oko 200 domaćinstava i, nažalost, sve ih je manje, konstatovao je Zoran Joškić, predsjednik Savjeta mjesne zajednice Ljeskare Kalajevo. Prije nekih par mjeseci ovakva slična manifestacija se odvijala ovdje Selo Veselo. Večeras smo domaćini kulturnog stvaralaštva. Odaziv je zaista veliki. Prošli put bio je i sada, tako da ćemo gledati u ovome narednom periodu zimskom da ovakve stvari organizujemo ponovo. Manifestaciju je otvorio zamjenik gradonačelnika Aleksandar Miljuš, koji je podsjetio na njen značaj u oživljavanju i unapređenju kulturnog života u prijedorskim selima. Ovdje je večeras prepun dom u Ljeskarama. Kulturno stvaralaštvo je očuvanje tradicije naroda koji živi ovdje, nastavlja se i dalje. Mislim da ćemo uživati i ovdje i u narednim sedmicama gdje se bude to održavalo. Organizator i voditelj Saša Goronja podsjetio je da je ovo druga ovosezonska manifestacija. I u Ljeskarama, odnosno Ljeskarama Kalajevu, manifestacija je opravdala sva očekivanja. Danas smo ovdje u mjestu koje je nekada prije 45 i više godina imalo svoje kulturno-umjetničko društvo, zvalo se Jedinstvo. Danas toga nema, ali mještani su sa oduševljenjem prihvatili da ovakav sadržaj, ovakve kulturne večeri budu održane u njihovom mjestu i vidi se po njima da su zaista željni toga. Cilj manifestacije je posticanje i promovisanje rada kulturnih stvaralaca svih generacija, posebno mladih, uz oživljavanje i unapređenje kulturnog života. Pokrovitelj je grad Prijedor, medijski pokrovitelj IPC Kozarski vjesnika, prijatelj manifestacije Autotransport Prijedor.